Dobar dan dragi gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu. Ovoga puta ću da probam nešto, da vidim kako funkcioniše, a to je igrica na mobilnom telefonu koja se zove Jetpack Joyride. Moguće da dosta vas već zna za ovu igricu, ali sad ću vidim kako funkcioniše, da li uopšte mogu da snimim to i da li će to biti lepo usnimljeno. Pa da počnemo. Ja sam ovo već igrao, tako da ako vidite neke skorove i tako to je zato što sam ja ovo igrao ko manijak, pa sam zato i odebrao da igram ovu igricu. Opala. Idemo. Sad ću samo da osvojim high score, neću se trudim da, ovo mislim da je malo preglasno. Tako. Samo ću da pokušam high score da osvojim, neću da se trudim da prelazim neke achievemente ili šta ne, samo da im koliko najdalje mogu da odem. Pa tako. U stvari, možda bi bilo zanimljivije da pokušavam da skupljam achievemente ili... ali u svakom slučaju, sad ćemo da vidimo. Op, vidim raketu mi nailazi. Nisam dugo igrao ovo. Tako da treba mi malo da se naviknem da uđem u štos. Evo ga sem, da pokupim to. Evo ga i novčić. Opa, token ovaj. Opa, prešao sam jedan. Ovi laseri, ok, da ih izbjegnem. E, super. O, evo mi ga nešto. Bubbles! Da vidimo sada. Opala. Uiii! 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 Pogađa mi raketa, ne! Dobro je. Ne, moju patkicu. Opala, opala, opala. To mi kaži. Opala, kako sam ovo profi izbjegao. Idemo. Skupljaj bre te novčiće. Nije loše, kilometar i po. Op, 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 dobro je, nisam video ovo bio. E, sad već počinje malo da se koči. Frame-ovi opadaju. E, izgubih patkicu. Ali nema veze, nastavljamo igru. To mi malo otežava, ovo što gubim frame-ove otežava mi igru. Bum. E, šteta. Nema veze. I pokupio sam jedan token, sad ćemo da ga zavrtimo. Da vidim što ću dobijem. I za malo dinamit. Op, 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 ajmo. Jaaaaao. Šteta. Ali, aj, odigrat ću još jednu, da vidimo... kako se zove... zanimljivo mi sada. Da vidim da li mogu da prestignem svoj rekord, koliko sam imao, oko 2000, nisam tačno siguran, ali nema veze, vidjet ću posle. Zapravo, ajmo sada. Da vidimo šta mogu da učinim. Idemo, ok, ovaj početak je uvijek spor i malo zamoran. Ali dobio sam meka mikro. Mikro je iz druge neke igrice što me dobro podsjeti, tu igricu ću isto da snimam. Ako bude mogao, ja mislim se zove Out of Water ili Fish Out of Water ili tako nešto. U svakom slučaju, zaboravio sam da se podsjetim lepo, tu igricu sam isto igrao ko nenormalan. Pa da vidimo kako će to da ispadne. Idemo, op, gdje si pošao, op, odlično, opala, idemo. Ne, dobre, mikro, opa, idemo, mikro. Idemo, op, tako je, to mi kaže, to je ne, aaa. Izgubio sam frame-ove tačno na najtežem delu, nema veze, ajmo neki drugi power-up. Ovo je bilo gusto. I jao, sad ću sema da dobijem, ajmo seme. Seme ti. Idemo. Sada da vidim koliko mogu da opstanem u semu. Ja mislim da ću uspjeti da pređem svoj, ne rekord, nego ono što sam postavio u prethodnoj partiji. Bum. Bum, ne! Jao, ovi frame-ovi, jao, Nema vezi. Ja se samo nadam da snimak ispada dobar. Jer ako snimak ne ispada dobar, onda džaba meni sve ovo. Idemo, idemo, ma sve te rakete izbegavaj. Ja moram da kinem. Dobre. Opala, idemo. Izbegni sve to, ma izbegni sve to. Ja mislim sam prešao svoj rekord. To je ne rekord, nego što sam postavio u prethodnoj rundi. Kad kažem rekord, mislim na to. Tako da... Jer očigledno nisam prešao svoj rekord. Vidim gore rekord da je 6394. Tako da nema šanse ono. Op, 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 op. I jao, koji je prvi? Doviđenja seme. Samo sam video kako lagano ispadam iz sema i sad ću da umrem. Zato što se krećem ovom nevjerojatnom... Znao sam. Krećem se velikom brzinom. I još ovako kad mi se koči malo je nezgodno, ali nema veze. Sad da vidimo šta osvajam iz ovog spina. Op, nije loše. Daj mi neki dinamit ili neki eksploziv. Opa, opa, da li mogu da dobijem... Ja, pljunem te u facu. A, 100 novčića. 200 novčića ukupno, dobro, nije strašno. Ali, dobro, dobio sam, šta sam dobio? Quick revive. Ok, eto mogu sad da primenim ili tek u sledećoj rundi. A, u sledećoj rundi. Dobro. Ništa, to bi bilo to za ovu epizodu, jeste bila malo kratka, ali ni igrica nije toliko komplikovana. Ako vam se svidjelo, ono, igricu možete da skinete naravno u Play Store-u. Za Android, što se tiče iOS-a, tačnije iPhone-a i tako to, za to nemam pojma, verovatno u onom ne znam kako se zove. Nemam pojma kako se zove za iPhone, nemojte da me uzimate za zlo, ali u svakom slučaju besplatna igrica, tako da svi možete da igrate. Ako vam se svidjelo, lajkujte i subscribeujte se, svi linkovi za društvene mreže su u deskripciji. To bi bilo to za ovu epizodu. Nastavljam, to jest ne nastavljam, nego igram nešto drugo u sledećoj epizodi. Prijatno!